Lijep pozdrav. U današnjem videu sam htjela da vam pokažem jednu jednostavnu haljinu od ovog rendera. Znači, ovo je tunel, ono platno, render. I ono nema, znači, šavova ni na jednoj ni na drugoj strani. Znači, ono se tako radi ko taj šlauh, ko tunel. I ovako, u mene je, znači, ovdje širina 44 cm i to će nam biti, znači, i prednja i leđna strana. Dužina je u mene otprilike 89 cm i ovdje ćemo, znači, raditi prednju, ovdje leđnu stranu, s time da ću ja još jednom prepoloviti pa ću odmah sjeći i jednu i drugu. A vi možete, recimo, možete uzeti jednu potkošulju i onda stavite, recimo, jednu stranu ovdje, znači da gledate da vam je prijelom platna i prednje i leđne strane, znači ovdje i ovdje. Ocrtate, recimo, ovdje jedan dio do sredine i onda prebacite i ocrtate drugi dio sredine. Ovo sve jedno, dole ostaje sve isto. Možete tako raditi, a možete i sebi ocrtavati. Znači, možete ovdje na 22 cm od sredine crtate jednu stranu i onda crtate drugu stranu, s time da vam je ovo, znači, prijelom platna prednja strana, prijelom platna leđna strana. Kako ću ja raditi? Ja ću prevrniti još jednom. Ovako. I ovdje ću raditi, znači, isti promjer i prednje i leđne strane, i ovo je dosta rastezljiv materijal, znači ovo će moći i, recimo, veličina čak i 40-42 možda, pošto se ovo dosta rasteže. A sad ovdje unutra, znači, malo obratite pažnju da vam ovi knikovi nemaju, znači mora biti sve glat. Ovako. Ovo dole je manje bitno, znači važno je da je gore sve kako treba, jer ovo dole će ostati tako. I sad od ozgo možete mjeriti. Da vam malo opišem u čemu je bit kod podkošulja i tih haljina. Znači, recimo, imamo širinu 22 cm u ovom slučaju. I u tom ćemo uraditi, znači, sve. I kako to ide? Znači, mi ćemo raditi ovdje od početka. Stavit ću ja 10 cm. Ja ću vam malo ocrtavati tako da bolje vidite. Znači, ovako, imamo 10 cm i, recimo, to će nam biti za prednju stranu. To će nam biti vratni izrez. I ja ću ovdje spustiti 4 cm. Znači, ovako, ovdje. I onda crtamo prednji, to jest leđni vratni izrez. Ovako. Ovako. To će nam biti vratni izrez za leđa. Ja, znači, radim 4 cm. Vi možete raditi manje, zavisi, znači, koliko hoćete da vam je to izraženo. I sad odavde, znači, imamo rest gdje će nam biti ramena. Recimo, nama su ramena sve skupa, znači četvrtina, to jest polovina, ne četvrtina, polovina ramena nam je, recimo, širina leđa 20 cm, ili širina u ramenima, ovako, 20 cm. 10 smo stavili za isječak na vratu i sad ovdje ćemo spustiti ramena, znači, recimo, spuštamo 2-3 cm, evo, stavit ćemo 3. I ovo bi nam onda bilo rame u normalnih haljina, bez briteljica ili bez drugih isječaka. A ovako, to bi nam bilo normalno rame. E sad, mi gledamo da ovdje, pošto smo stavili veći izrez, gledamo, recimo, određujemo koliki će nam biti promjer na ramenu tog kaiša. Pogledajte.
Ovako. Znači sve što je ovdje veći izrez, ovdje su vam manji ovi i smanjujemo i sa ove strane. Tako da nam onda dobije lijep oblik. E sad možemo recimo ovdje, ajde recimo 6 cm, tamo 6 cm, nam je isječak za rame. I onda nam je ovo ta udubina za rukav ili spuštenost rukava. Mi ćemo prvo sad odavde ka dole da mjerimo dokle će nam biti dubina rukava. Nadam se da me razumijete, nekad mi fali riječi. Recimo spustit ćemo na 22 cm. Ja ću ovdje na 22 cm označit. Ovako. Ovako. Na 22 cm. Odavde možete povući ravnu liniju. Možete isprekidano, možete ravno, ovako. I obilježimo sredinu. Ovako. I sad ovdje radimo. Ovako. Ovdje možete ovako isto podignuti. I onda spajamo. To je otprilike neka 3 cm. I sad spajamo ovdje ovaj dio. I sad samo da uhvatim. Trebalo, ali... Ovako. Znači odavde iz sredine i crtate. I to vam je leđna strana. Znači leđna strana ovdje ima uvijek više prostora, pošto je na leđima šire, nego prednja strana. Bolji, ali hajde. Evo ovako. Znači ovdje nam je 6 cm, ovdje nam je 10 cm. I sad sve što ovdje... Kad smo ocrtali ovaj dio, vi sad po pravilu to možete odmah i osjeći. I onda ćemo od toga praviti i prednju stranu. Ovo nam je leđno. Tako. I odavde dosko ravno. I onda ovdje. Ah. To nam je leđna. A od ovoga ćemo praviti sad ovu prednju. Ovdje sad samo pasite ovako. Odavde ćemo spustiti od ozgo još. Ovako. Imali smo 4, ja ću spustiti još 10 cm. Označiti, znači bit će malo veći izrez. Ovako, na 10. I sad odavde spojimo sa ovom gore. To ćemo odmah i sjeći. Znači ovako. Ovdje uvijek gledajte da vam je 1-2 cm ravna linija. Da ne bi bilo tu izbočine kakve. Ovako. I to ćemo sad osjeći.
i ovdje ćemo spustiti 1 cm. Ovako, gledajte samo da vam je ravno. I ovdje na prednjoj strani spuštamo 1 cm. I ovdje, znači na gdje su nam rukavi, isto tako trebamo usjeći. Sad moram samo vidjeti kako ću to ispraviti. Malo je zeznuto mi zasjeći. Stavit ću ovako. I znači ovdje ćemo usjeći 1 cm, 1,5 cm, ovako. Samo na prednjoj strani. I tako ćemo isto i vamo. Da bi odmah. Kad se uklopi jedno u drugo, baš nikako ga pomjeriti. Znači odavde prednja strana. Sad nam je gotovo i prednja i leđna strana i to ovako izgleda. Malo da poravnamo. I tako nam to izgleda. I sad ćemo spojiti ovdje i ovdje. S time da vi ovdje možete zalijepiti ono ljepljivo platno, da vam se to poslije ne bi previše rastezalo. Ako hoće, može, ako neće, ne mora, ali eto, recimo, bilo bi poželjno. I sad mjerimo, znači, ovdje ovaj izrez i ovaj izrez i dijelimo puta 0,8 i tako mjerimo rukav. Puta 8 i jedan i drugi i onda sebi uradite ovako ove trake 4 cm puta ta vaša, znači, dužina ovako i to ćemo obrađivati, znači uzet ćemo ovako napola, prvo ćemo je sastaviti i onda ćemo napola raditi i ušiti ovdje u ovaj dio kao kosu traku. I tako ćemo isto uraditi za vratni izrez, isto tako sve jednu i drugu stranu. Znači, širina nam je 4 cm puta 0,8 dijelite kad računate vaš. Recimo, 73 je u mene bilo cm puta 0,8, iziđe, ne znam, 56 ili 59. I onda osjećate 4 puta 59 cm i to ćemo onda raditi. Sad idemo prvo sastaviti ovaj dio, sastaviti trake, dva rukava plus oko vrata. I inače to bi znači bila ta vaša haljenica na overlock obraditi i nekih 2,5-3 cm podvrniti, sastaviti, ubaciti vrat i ubaciti rukave. I ja idem sad jedno po jedno da to sastavljam i radim. Evo ovako, sad smo znači sastavili ramena, uzeli smo traku, podijelili je na četvrtine,
polovina pa polovina od polovine zapravo. I sad imamo ovdje ramena, imamo sredinu, imamo sredinu. I stavljamo lice na lice. Znači ovako, možete krenuti od ramena. Ovdje šav okrećete ka leđima. Sve to trebate i obraditi na overlock. Onda imamo ovdje ovaj dio ovdje i sredinu isto tako na sredinu. Sve dobro raspodijelite, vi možete i više puta raspodijeliti. Ako hoćete i ako niste sigurni, uglavnom to tako ide. Znači ka leđima ide šav. Dobro sastavite, šav na šav. I 1 cm, znači sad to sve prešivamo. Tokom šivanja, znači trebate od jednog do drugog rastezat i da vam to sve dobro se sastavi. I tako ćemo isto uraditi rukave. Znači sad samo šivamo i to je to. Evo, ovako to izgleda, znači gore smo prišili traku i još jednom uradili ovaj sigurnosni bod. Znači to je kad proštepate ovaj donji da se ne okreće. To je oko vrata i sad nam još treba oko rukava. Isto tako dole trebamo obraditi, podvrnuti i to bi bilo to. Znači vidite, ovo je i dalje rastezljivo. I kad bude sve gotovo, snimim vam kako izgleda haljina na lutki. Lijep pozdrav do sljedećeg videa. Ovako izgleda haljina, ja još nisam prepeglala. Uglavnom ovako je oko vrata, ovako je isto oko rukava. Znači vi možete ovdje raditi ako hoćete još uže ove. Onda sa ove strane, znači smanjite ka vamo, da vam ovdje nije prevelik izrez. Vi možete ovdje, znači još dublje, možete kako hoćete. Tako je sa leđine strane. A vidite kako to izgleda. Sve sam obradila, uradila taj sigurnosni bod. Još mi je ostalo dole samo podvrnut. Obraditi, podvrnut, ali to sad... Ja rekao da vam snimim, da završim video. Uglavnom tako izgleda haljina ljetna od rendera. Vi možete raditi dugu. I onda sa strana ostaviti razreze ili izreze ili kako se već zovu šlic. Ali evo, i normalno još kad to se gore popegla da to lijepo ulegne. I ovo je već recimo poširoko za 36 je ova lutka. Znači može 38, 40 pa možda čak i 42 pošto se to dosta rasteže. Lijep pozdrav do sljedećeg videa.